izlagaču iz dobar vam dan u srcu Hrvatske. U Ličko-senjskoj županiji i gradu Gospiću domaćinu 16. međunarodne izložbe tradicijskih proizvoda Jesen u licu. Na jednom mjestu u ova tri dana moći ćete, kako to volimo naglasiti, kušati, osluhnuti i pogledati jesen u licu. Upravo zato nam je posebno zadovoljstvo pozdraviti uvažene goste koji su danas prisutni kako bi s nama podijelili ove trenutke. Tako pozdravljamo saborskog zastupnika gospodina Tomislava Karamarka. Dari Bog, hvala ti. Bog, još čujemo se. Vidimo se. Gdje? Bog, još se. Bog, da. Dobre, zima? Malo je. Dobre, da. Bog. Na poseban način u ime svih nazočnih pozdravljam gospodina Tomislava Karamarka, saborskog zastupnika. Dakle, saborskog zastupnika, ali i predsjednika evo Hrvatske demokratske zajednice. Potom Čijen, Plate d.o.o., Kroma d.o.o., Fond za zaštitu okoliša.
učinkovitost, potom Auto Hrvatska Automobil D.O.O. Zatim Bumrovac Auto Hrvatskoj, potom Auto Hrvatska Automobil D.O.O. Bumba D.O.O. Hrvatska pošta D.D. Dok mi razgledavamo ovdje, evo već ovdje na pozornici imamo i naše prve sudionike u vrlo bogatom i osmišljenom programu. To je folklorna skupina Vegemija. Samo ovo